Dragi posjetitelji mrežnog mjesta osnovne škole Klinča Sela, dobrodošli na video tjednik Sjećam veljača 2015. broj 40. Počnimo onda od zimskog odmora. Nadam se da je vama, kao i meni, bilo lijepo. Hoćeš ti nešto dodati? Pa sve što lijepo, nažalost, kratko traje. Pa tako i ovi zimski praznici. Odmoreni učenici ponovno u svojim školskim klupama nastavljaju se svakodnevnim obvezama. Martina, je li naporan prvi dan? Pa zapravo da, bilo se teško vratiti ponovno u školske klupe nakon 3 tjedna opuštanja. Nećemo te dugo smetati. Hoćeš nam se predstaviti? Mirjam Aličević. A jesu ti teški zadaci? Pa, tak. A ovo ti je prvi put na natjecanju ili si već bila? Bila sam već. Ok, hvala, želim ti puno sreće. Sportska natjecanja. Više o tome, a tko će drugi nego naš profesor Vladimir Vujčec. Profesore Vujčec, sportska natjecanja. Molim vas samo osnovne informacije. Nakon prvog polugodišta gdje smo bili dosta uspješni i muškoj i ženskoj konkurenciji što se tiče krosa na županijskom natjecanju, imali smo u ovom polugodištu međuopštinsko natjecanje u šahu i stonom tenisu. Šahisti su se plasirali na županijsko natjecanje, stono tenisači nažalost nisu, ali su dostojno prezentirali školu. Što se tiče znači onog drugog dijela koji je sada vezan za odbojku, odnosno fucal, to je nogomet, to nam predstoji jedan dio. Međuopštinsko natjecanje smo odradili dosta uspješno, osvojili smo prvo mjesto u obje konkurencije, što znači da smo se plasirali na županijskom. Djevojke su, pa možemo reći, dostojno prezentirale školu, u principu one su dale svoj maksimum s obzirom na obujam treninga koje su imale i koliko dugo se bave odbojkom kao znači izvan nastavnom aktivnošću, dok dečki predstoji im tek idući tjedan sada. Idemo i tu ćemo vidjeti, tu možda napravimo nešto bolje. Važno je napomenuti samo jednu stvar koja je bitna, da to da djevojke su, možemo reći, ovaj naš jaskanski kraj. Ovdje je jedini koji nema športski klub i što se stvarno vidjelo da su sve ostale škole daleko u jednoj razini iznad nas. Evo ga, to je to. Onaj ostatak učenika 5. i 6. razreda ćemo vidjeti kasnije koliko možemo u principu se natjecati s njima. Bitno je znači napomenuti da jednostavno pokušamo osoviti taj sport, to jest malo više dati pažnje za neke druge sportove koji nisu toliko zastupljeni, odnosno aktualni. Puno vam hvala. Molim. Sa osvojenim prvim mjestom na međuopštinskom natjecanju iz futsala plasirali ste se na županijsko, a sada dalje vi. Na županijskom natjecanju u Križu, koje je održano 6.3. nismo se nažalost plasirali u drugi krug. Bilo je dobro, ali jednostavno bile su par ekipa koje su bile kvalitetnije od nas, koje su bolje, recimo to, odreagirale i samim time bile uspješnije. Ali u većini situacija smo zadovoljni, bitno je da smo otišli na to županijsko natjecanje, ovo dalje, Bože moj, uvijek je malo stvar sreće. Hvala vam. Već tradicionalno se povodom fašnika maskiramo, igramo i nagrađujemo. Ove godine to je izgledalo ovako.
pogledajte neke isičke. Ako pak želite vidjeti više, svratite na YouTube i upišite pašnik u školi Klinča sela. Učenici i učiteljice obilježavaju svoj 100. dan u školi. Zanimljivo bi bilo znati koji je meni dan. Je li 100. dan kad idemo u školu? I Valentinovo. A sutra je Valentinovo. Sedmog veljače smo još uz 12 škola sudjelovali na prvom dječjem festivalu glazbenog stvaralaštva u osnovnoj školi Ivan Benković iz Dugog Sela u sklopu projekta glazbene udruge Opus. Predstavili smo se sa skladbom Okički bregi koji su napisali Filip Šiktar 7B i Mihajl Juraj 7B, a izveo je školski bend u sastavu Dorijan Kupčine 6B, Bruno Panketić 6B, Antonio Majetić 6B, Mihajl Bilobrk 8B i Luka Pustaj 6C. Kako vam je bilo u Dugom Selu? Bilo nam je lijepo. Vidjeli smo puno različitih izvedbi i skladbi. I na početku nas je bilo malo trema, ali na kraju je nestalo. Hvala. Eko projekti u područnim školama. Eko dan u Repišću i Kupincu. U petak 20. ožujka 2015. u područnoj školi Repišće, a 6 dana kasnije u Kupincu, održan je Eko dan i uređenje okoliša škole, u čemu su osim djece, učiteljica i djelatnika škole, nesebično sudjelovali brojni roditelji i prijatelji škole. U obje škole uređivao se okoliš, orezivale stare i sadile nove voćke i cvijeće. U Kupincu smo još postavili i kućice za ptice, te u skroman domjenak proslavili završetak radova na školskoj zgradi. Hvala svim sudionicima. Pod vodstvom profesorice povijesti Nikoline Pučar sudjelovali smo na online kvizu s naslovom Koliko poznajem Sabor Republike Hrvatske. Tjednik, oprostite, može nekoliko kratkih pitanja? Može, izvolite. Za početak predstavite se. Evo, ja sam Ivan Pranić, inače sam student PMF-a i na smjeru profesor fizike i informatike. Sad sam trenutno završena godina, a evo, pretpostavljam da se kolega može sam predstaviti. Da, ja sam Mario Bešen, student tehničkog veleučilišta u Zagrebu, smjer informatika, isto završena godina. Sada nam ukratko recite svrhu posjete naše školi. Dakle, mi smo ovdje došli da vam predstavimo Techmen projekt, odnosno da vam predstavimo besplatan Office 365. Odnosno, to je paket koji je u cloudu, znači sve što ste do sada imali u Officeu imate besplatno na cloudu. Isto tako, svi učenici i zaposlenici ove škole imaju pravo na besplatnu instalaciju offline verzije Officea 2013. Još sam samo rečete, jeste li vi onda budući profesori? Pa evo, ja se nadam da ja jesam za kolegu, vidjet ćemo. Ja baš nisam išao u tom smjeru, ali tko zna gdje će budućnost me dovesti. Puno vam hvala. Hvala vam.
Na Cvjetnu nedjelju 29. ožujka sudjelujemo u humanoj i humanitarnoj akciji koju organizira Motoklub Old Riders iz Zagreba. Prikupljaju donacije za Centar odgoja i obrazovanja u Samoborskom lugu. Motoklub Old Riders u suradnji sa općinom i osnovnom školom Klinča Sela organizira humanitarnu akciju o kojoj će nam više reći predsjednik kluba. Akcija je osmišljena na način da se domu u lugu Samoborskom osobama muške populacije od dobi 14 do 21 godine, a saznanja je da ima i starijih osoba, prikupi sve ono što je potrebno da bi osobe funkcionirale kao, uostalom kao mi svi, najjednostavnije. Jer jako puno tih dječaka je bez roditeljske skrbi, neki zato što nemaju, neki zato što su ih roditelji zapostavili. Uostalom, sve u svemu vrlo tužno. Svi su, sve akcije su uglavnom usmjerene prema Nazorovu i prema već poznatim lokacijama gdje se pomoć prikuplja. Pa smo mi napravili, evo, jedan iskorak, napravili nešto što drugi nisu. Napravili smo akciju prikupljanja pomoći za te dječake s posebnim potrebama, za te dječake koji su, ima ih, i sa problematičnim ponašanjem, ima ih i sa Downovim sindromom, ima ih sa svim i svačim, što nažalost naša država zna ili ne zna, mislim da ne zna ili neće znati. Evo, mi kao Motoklub Old Riders smo se prihvatili toga prikupljanja pomoći predmeta, opreme, odjeće, obuće i svega onoga što običnog čovjeka čini čovjekom. Samo da bi od tih dječaka dobili osmijeh na kraju svih priča, jer osmijeh od osobe koja nema ništa, a dobije nešto, je nešto najveće što čovjek može dobiti na ovom svijetu. Hvala vam lijepo.